odlukom gradskog vijeća grada Rijeke Marin Blažević smijenjen s mjesta intendanta Riječkog kazališta. Vršitelj dužnosti bit će Bojan Šober. Razvoj i opstojnost Gorskog kotara bila je glavna tema današnje sjednice Županijske skupštine održane po prvi put na području Gorskog kotara. Irska tvrtka Musgrave zapošljava skladištare i vozače kamiona. Minimalna plaća je od 2200 do 2500 eura mjesečno, a isplata je tjedna. Na četvrtom izdanju jesenskog sajma kod Konta, koji traje do nedjelje, sudjeluje 30 izlagača iz cijele Hrvatske. 21. Croatia Open u karateu održat će se ovog vikenda u dvorani Mladosti na Trsatu. Okupit će 1650 natjecatelja iz 19 zemalja. Vrijeme sutra sunčano. Marin Blažević smijenjen je s mjesta intendanta Riječkog kazališta. Prijedlog koji je iniciralo kazališno vijeće, gradski vijećnici izglasali su sa 19 glasova. Zbog nagomilanih afera u kojima je sudjelovao ili ih proizveo, zbog urušenog ugleda i nesagledive štete učinjene nacionalne kući Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, kazališno vijeće je izgubilo povjerenje u intendanta. Vršitelj dužnosti intendanta bit će Bojan Šober, izglasali su vijećnici, a prije glasovanja održana je burna rasprava. Već je riječ o tome da se naprosto radi o sustavno lošem upravljanju kazalištem, o neekonomičnom trošenju javnog novca, o netransparentnom poslovanju, o zaštiti privilegiranih, o kršenju propisa, o ugnjetavanju umjetnika i zaposlenika. Možemo komotno reći da se radi praktički o optužnici intendanta Blaževića, kreirano je u stilu traži se živ ili mrtav, jer nema točke optužnice za koju intendant nije osporio. No ono što je problem u kazalištu se pokazalo da naš taj šef nije u isto vrijeme pravi lider i onda smo došli do jedne zatrovane atmosfere gdje je velika većina radnika u kazalištu apsolutno živi u strahu. U raspravi je sudjelovao i sam Marin Blažević. Ako sam nekompetentan, tiranin i lažem, kako je moguće da se upravo u mojem mandatu postiglo neke od najvećih uspjeha HNK Ivana Plemenitog Zajca? Ako sam tako nekompetentan, lažav i tiranin, kako je moguće da smo u protekle dvije godine ostvarili višak prihoda od 3,5 milijuna kuna? Konačna odluka o razrješenju Marina Blaževića ovisi o ministrici kulture Nini Obuljen-Koržinek. Prije te točke glasovalo se o smjeni intendanta na osobni zahtjev, po kojem ne bi otišao odmah nego tek za 15 mjeseci, ali vijećnici to nisu prihvatili. A isto tako bi se jedino složio da otkazni rok od 15 mjeseci još nisam čuo da negdje postoji. Također na gradskom vijeću prihvaćena je odluka o osnivanju savjeta za zaštitu potrošača javnih usluga grada Rijeke. Ono daje neobvezujuće mišljenje koje se uvijek prilaže odgovarajućem materijalu kojim se odlučuje o prvenstveno cijenama javnih usluga. Prihvaćena je i odluka o davanju koncesije za gospodarsko korištenje dijela palače šećerane za obavljanje gospodarske djelatnosti. Odlučili smo zapravo cijelo prizemlje osim ulaznog hola komercijalizirati, jer da to nismo napravili sad bi imali još jednu etažu na trošak poreznih obveznika. Prijedlog polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Rijeke za 2022. godinu vijećnici su prihvatili. Migranti na željezničkom kolodvoru kojih dnevno bude do 100 bili su jedna od tema aktualnog sata Riječkog gradskog vijeća. Posljedica toga je da se na toj lokaciji onda stvaraju velike količine smeća, da se za potrebe pripreme hrane loži vatra na otvorenom, što naravno nije dopušteno, i slični problemi. Upoznat sam i osobno sa navedenom problematikom. Naime, od negdje tamo početka srpnja primam dosta upita kako građana, tako i predstavnika mjesnog odbora. Ti ljudi samo žele ići dalje, ovo im, ajmo reći, usputna stanica. Novost je i da grad Rijeka planira izgraditi i novi centar za odgoj i obrazovanje.
Mi smo u dogovoru sa našim resornim upravnim odjelom se dogovorili da ćemo učiniti sve, znači u perspektivi izgradnja novog centra za odgoj i obrazovanje, gdje bismo željeli uključiti da bude od vrtića do srednje škole, kao što je praksa nekim ostalim dijelovima Hrvatske. Loše stanje košarkaške dvorane Nafta na Brajdi bila je jedna od glavnih tema. Vidite kako voda curi, znači ovo nije malo curenje, ovo je već opasno za zdravlje. Naravno da se traže termini u drugim dvoranama da djeca imaju gdje trenirati dok je ovakvo stanje. No naravno to ne možemo riješiti preko noći jer onda uzimamo neke termine nekim drugim klubovima i radi se na tome. U proračunu za iduću godinu predloženo je da budu osigurana sredstva za zamjenu balona igrališta, zaključio je riječki gradonačelnik. Županijska skupština održana u Ravnoj Gori otvorila je brojne teme oko Gorskog kotara. Kako zaustaviti negativne demografske trendove, njegov rast i razvoj i povratak ljudi, posebice mladih. Ni najbolji vrtić neće zadržati djecu u Gorskom kotaru ako nema radnog mjesta. Prema tome, glavna naša priča je stvaranje posebnosti atrakcija u Gorskom kotaru za privlačenje kako izletničkog turizma, tako sporta i rekreacije. Naravno da je tu čitav niz ulaganja same županije u svoje projekte i objekte. Župan Komadina predložio je amandmane da se povećaju izdvajanja za goranske gradove i općine, za ceste i ruralni razvoj u cjelini. A to je da novčano kvantificiramo i turizam, poljoprivredu, poduzetništvo, projekte goranskih općina i održavanje cesta u Gorskom kotaru. Županijskoj sjednici osim vijećnika nazočili su i čelnici goranskih gradova i općina kako bi raspravili o osobitostima Gorskog kotara i pokušali iznaći rješenja kojim bi osigurali njegov ekonomski i demografski razvitak. Jedan konkretni prijedlog je da evo Ministarstvo regionalnog razvoja po uzoru na Ministarstvo pomorstva koje recimo ulaže u naše luke osigura 100% sufinanciranje projekata, dakle 85% za projekte tipa vrtića, škola, infrastrukturnih poduzetničkih projekata koji idu iz europskih fondova, 15% iz nacionalnih sredstava. Tema današnje sjednice bio je i turistički razvoj Gorskog kotara kojem nedostaju smještajni kapaciteti. To znači da imamo svega 150 ležajeva u hotelskom smještaju i nešto više od 1000, otprilike 800 u obiteljskom smještaju. Ostalo su nekakvi pansioni, ali radi se o svega 1,5% u smještanim kapacitetima županije. Godine ulaganja u turizam ipak pokazuju rezultate. Stvorile su se kuće za odmor koje danas postižu čak između 200 do 300 dana popunjenost, što je i više nego na većini obale, i postižu cijene između 2,5 do 3000 kuna na noć, što znači da zaista potencijal postoji. Postoji gosti koji žele doći, međutim trebalo bi povećati te kapacitete kako bi Gorski kotar mogao napraviti iskorak. Održavanje sjednice u Gorskom kotaru šalje važnu poruku. Pokazatelj je to da Skupština brine o Gorskom kotaru, no potrebne su konkretne akcije. Znači više novaca za investicije u Gorski kotar i možda upozoriti na jedan vrlo važan problem, a to je pitanje platka koji treba biti sinergijski dodatak Gorskom kotaru, a ne svojevrsni rezort koji će sam sebi biti svrha i kojeg će Gorani gledati kao nešto što u biti im oduzima gospodarski potencijal. Pozicija Gorskog kotara na pola puta između Zagreba i Rijeke mora biti prilika za povratak ljudi u ovaj kraj, ali i za dolazak mladih obitelji, istaknuo je Nedo Pinezić. Mora se postići takva situacija da se isplati više živjeti u Gorskom kotaru nego u Rijeci i u Zagrebu, a to znači manji porez na dohodak, to znači besplatne vinjete za autocestu da bi se stiglo do Rijeke, da bi se konzumiralo one sadržaje koje ljudi u Rijeci mogu konzumirati u Gorskom kotaru ne. To znači spajanje poljoprivrede i turizma, to znači inkluzivnost domaćih ljudi u sve te investicijske poteze. Svi su vijećnici izrazili zadovoljstvo mjestom održavanja sjednice, te je predloženo da se jednom godišnje održi i na nekom od otoka. U Staroj Sušici je s radom započeo objekt za preradu voća Centra za poljoprivredu i ruralni razvoj. U proteklih je mjesec dana tamo obrađeno čak 3,5 tona jabuka i aronije. U oči županijske sjednice ovaj su pogon posjetili županijski vijećnici. Moram izraziti zadovoljstvo da možemo ugostiti županijske vijećnike, možemo pokazati što radimo, reći nešto o našim programima, sjedištu ovdje u Staroj Sušici.
Ova godina izrazito je rodna, pa je interes poljoprivrednih gospodarstava za ovom uslugom velik. Nadam se da ćemo uspjeti sve preraditi koliko je ljudi zvalo i koliko imamo zahtjeva, jer zaista ovaj kapacitet proizvodnje je velik, svi zaposlenici u pogonu rade, tako da nadam se da ćemo uspjeti. Županijski vijećnici posjetili su i susjedni centar za posjetitelje Velike zvijeri javne ustanove priroda. Jako smo pod dojmom, sve jako lijepo, novo, vidi se jako puno truda je uloženo i stvarno svaka čast na ovom postavu i na preradi, na centru za poljoprivredu. Jako smo zadovoljni sa poslom koji je ovdje obavljen. Pogon za preradu voća je vrlo moderan i napravljen na način što je bitno, koji omogućuje integraciju osoba smanjene mobilnosti u radni proces. Smatram da je to vrlo dobar primjer koji bi trebalo i proširiti na druge investicije županijske. A što se samog centra za velike zvijeri tiče, mislim da je dobro investiran novac u nešto drugačije od onoga na što smo zapravo navikli. Stara Sušica budi uspomene na djetinjstvo i mladost, a ovo je nešto skroz drukčije, kazao je vijećnik Davor Štimac. Ovaj interaktivni muzej je nešto gdje mi se čini da bi stvarno svako dijete koje živi u ovoj županiji i svaki odrasli našao nešto što ga interesira. Eto, ne znamo očigledno dovoljno niti o životinjama koje žive ovdje u našoj blizini. Eto, posebno mi je zanimljivo ono što smo čuli ovdje i o risovima, vukovima, medvjedima, evo, baš uživamo. Nema boljeg mjesta za raspravu o Gorskom kotaru od Gorskog kotara, rekao je župan Zlatko Komadina. Mislim da boljeg ambijenta nije bilo nego danas ovdje u Ravnoj Gori, u našoj dvorani koju smo izgradili za mlade Ravne Gore, u Centru za poljoprivredu koji ovdje sad ćemo pokazati našim vijećnicima što se sve napravilo i što će se napraviti, Centar za velike zvijeri. Centar za velike zvijeri oformljen je kroz EU projekt vrijedan oko 8 milijuna kuna, od kojih je čak 6 milijuna bespovratnih sredstava. Osim te zgrade i ovoga centra što vidite, kroz projekt se radilo i niz drugih stvari. Osmišljavani su izrađivani suveniri, različite edukacije, osmišljavane su radionice koje će se uskoro početi za školsku djecu provoditi. Centar je postao nezaobilazna točka za sve koji dođu u Gorski kotar. O tome govore i brojke. Do danas imali smo nekih 7.500 posjetitelja u ovoj godini, što je stvarno super. Centar je mali, ali je sadržajan, ljudi su jako zadovoljni, zadržavaju se puno i vraćaju nam se ponovo. Osim ovog centra koji prikazuje vuka, medvjeda i risa, javna ustanova priroda ima još jedan posjetiteljski centar, onaj na Cresu koji je posvećen bjeloglavim supovima. Rijeka bi uskoro mogla ostati bez još stanovnika. Irska tvrtka za maloprodaju, veleprodaju i služivanje hrane Musgrave ponovno zapošljava. Razgovore za posao skladištara i vozača kamiona kao i prezentaciju tih poslova provode u našem gradu, a evo što kandidati mogu očekivati. Our pay is weekly. We have two different contracts, days and nights. A candidate at a minimum can expect to earn 2200 to 2500 per month. Suradnja Musgrave-a s Hrvatskom traje već 8 godina. We would probably have about 600 Croatian people in our network. People have come, some guys come on their own, other people come, they transition, they bring their families, their wives, their children. So we're able to onboard those people. We have a process, we can get kids into school, we have accommodation. We didn't have all those things maybe 8 years ago, but every year our position and our offer gets stronger. Osim odlične plaće, Musgrave svojim zaposlenicima nudi usavršavanje i edukacije. Ja sam počeo kao, ne znam, obični radnik, to se zove picking, pikanje hrane i tako, pikanje artikala i toga. Ali sad vozim viljuškar, sad sam u školi, akademiji za kamion. Aleksandar je u Irsku otišao prije 5 godina, a evo što ga je navelo na taj korak. Mala plaća, 3 djece, žena nezaposlena, jednostavno moraš nešto poduzeti, jel? Bila je prilika koja se ne propušta, posao, smještaj, sve u jednom, tako da ajmo probati. Jel? Hrvati se u Irskoj, zahvaljujući sličnosti sa Ircima, odlično snalaze. We have similar cultures, similar backgrounds, histories, we have similar interests, family is important, music, we like food and drink. Jedini problem u Irskoj je smještaj, ali tvrtka Musgrave prvih 6 tjedana uz niz drugih pogodnosti nudi i besplatan smještaj. Nakon toga ostaju istome
dokle god su naši zaposleni. Dajemo im ugovor za stalno, direktno za firmu, plaćamo im avionsku kartu i pomažemo pri izradi bankovnog računa i PPS broja. Ti se u 6 tjedana možeš i vidjeti da li je to za tebe, da li ti Irska paše, da li ti posao paše. U 6 tjedana stekneš razna prijateljstva. Dragica je u Irsku odlučila otići godinu dana nakon njenog muža, a tamo je punih 5 godina. On je tada i započeo raditi za Musgrave i znači od prvog dana od kada je s njima više nije izlazio iz te firme. Ja sam završavala fakultet u Hrvatskoj i nakon godinu dana sam se odlučila ja i za njim. Trenutno radim u Musgrave u ljudskim resursima. Ukoliko ste zainteresirani, prijaviti se za posao možete još tijekom sutrašnjeg dana u Rijeci, a nakon toga Musgrave će nastaviti put Pule i Splita. Jesenski sajam kod Konta po 4. put u Rijeci je okupio izlagače iz cijele Hrvatske. Imamo ponovno 30 izlagača iz cijele Hrvatske, iz Primorsko-goranske županije, Karlovačke, Zagrebačke, tako da to su naši vjerni izlagači. Ja im se ovim putem zahvaljujem što su ponovno došli. Sajam obiluje jesenskim proizvodima. Osim cvijeća i sadnica, na jesenskom sajmu OPG-ovi, odnosno hrvatski proizvođači, predstavljaju svoje domaće proizvode, džemove, likere, različite namaze. Tu će se naravno naći i ručni rad. Imamo ovogodišnji grah trešnjevac, imamo orzo, tu uvijek volimo preporučiti ljudima ko god uzme grah da si uzme i orzo jer je ono idealan, onako sad za ova jesenska variva. Imamo tu paradajz sos u kojem ima smeđi šećer, malo soli i gore štitimo sa maslinovim uljem, znači nikakve kemije. Kada je imunitet u pitanju, med propolis i matična mliječ uvijek su dobar izbor. Imate pojačane medove koji je sa džumbirom, imunomed koji u sebi ima propolis i ovaj cvjetni prah, aroniju i propolis, isto med koji je jako kvalitetan i koristan, bronhijal za dišne puteve. Sajam nudi i unikatne proizvode poput ručnog rada. Radim sve i svašta. U ponudi imam lolice, to su lutke od mozgumija koje mogu biti personalizirane i mogu ličiti na neku osobu. Gnomiće, kokice, zečiće, svašta. Već to treba. Malo nakita, pletem ove šalove. Gotovo svi OPG-ovci uvijek se vraćaju na kultno riječko mjesto kojeg su kroz ovaj sajam već i zavoljeli. Svake godine molimo organizatora da budemo tu na mostu jer već su nas ljudi jednostavno već su naučili da smo tu s ove strane i zaista je ono posjećeno super, ljudi su jako veseli i stalno govore pa probali smo i lani, bilo je super, nadamo se da će biti i ove godine. Sajam je moguće obići sve do nedjelje 25. rujna svaki dan od 8 do 20 sati. U svibnju 2020. godine u SAD-u policijski službenik ubio je Georgea Floyda. Snimke koje su tada kružile internetom ostavile su trag na riječku glazbenika Zvijezdana Ružića koji je odlučio svoje emocije pretočiti u skladbu. Onaj prizor dok policajac drži koljeno na vratu, na njegovom vratu 8 minuta i 15 sekundi me uništio jer mi je bilo nepojmljivo da u 21. stoljeću da to neko radi. I to me potaklo na pitanje ko te to naučio. Upravo je pitanje tko vas je naučio naziv skladbe koju je Zvijezdan, kako kaže, pisao u suzama i boli. A onda je nekako moj sljedeći korak bio da pozovem na tu suradnju svjetski poznati zbor iz New Yorka, Harlem Gospel Choir, koji su se odazvali i sa svojim glasovima su mi pomogli prenijeti tu moju poruku. Nakon toga na red je došao i kratki glazbeni film zahvaljujući talentiranom redateljskom timu Filipu i Slađani Gržinčić. Kako smo se odlučili za nešto više prikazati u smislu nekih ljudskih odnosa i svega, odlučili smo ipak to nazvati kratkim filmom jer i njegova skladba je nešto duža nego klasične pjesme i stvarno smo uspjeli prikazati te neke ljudske odnose i evo vidjet ćemo šta će ljudi htjeti reći. 12-godišnji Tomas Velčić jedan je od glavnih glumaca ovog glazbenog filma.
prije sam statirao u nekakvim serijima u doba Uskoka, pa u nekakvoj stranoj seriji, ali ovo mi je kao prva glavna uloga. Osjećam se zbilja kao prava hollywoodska zvijezda, kao da je to, a je zbilja posebno. Jako mi se sviđa sve to. Ono što je sigurno, Zvijezdan je ovim emotivnim filmom ponudio rješenje za bolji svijet, u što se možete uvjeriti i sami s obzirom da je od danas film dostupan i na internetskim stranicama. Dvorana mladosti na Trsatu će od 23. do 25. rujna biti domaćin 21. izdanja Croatia Opena, međunarodnog otvorenog prvenstva Hrvatske u karateu. U ovome momentu mi imamo prijavljeni 1650 natjecatelja iz 19 zemalja. Na ovom turniru će se definitivno odrediti hrvatski reprezentativci koji će nas predstavljati na svjetskom prvenstvu u Turskoj. Tijekom 3 dana trajanja prvenstva u dvorani mladosti bit će više od 2500 sudionika. Znači, na turniru će prisustvovati osim 1600 nabrojenih natjecatelja, bit će dolazi nam cijela svita Europske karate federacije. Sama krema karate politike, ajmo tako reći, Europe i svijeta, će nam doći ovdje na Kvarner. To je jedno od najvećih europskih turnira u karateu. Mi smo stvarno ponosni da imamo i ovakve organizatore i ovakav turnir i znamo da će ugostiti goste koje, visoke goste i sve natjecatelje koji dođu u grad na najvišoj razini. Ulaz u dvoranu mladosti je slobodan.